dan svima. Evo, pozdravljam sve skupa, posebno gospodina državnog tajnika Lovku Milasa, mog dragog prijatelja, članove delegacije, znači konzula u Mostaru, gospodina Marka Babića, gospođu Žanu Ćorić. Izuzetna je čast i zadovoljstvo pozdraviti danas u sjedištu županije Zapadno-Hercegovačke i vlade županije Zapadno-Hercegovačke ovdje u Širokom Brijegu. Danas smo razgovarali o zajedničkim projektima koje su Središnji državni ured i vlada Republike Hrvatske do sada podržavali naš rad, znači ljude i institucije i vladu županije Zapadno-Hercegovačke i Hrvata u Bosni i Hercegovini koji su išli preko, najčešće preko Središnjeg ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske. Zahvaljujem se na dosadašnjoj potpori i na svim onim projektima koje mi planiramo kandidirati u budućnosti. Kao informaciju, znači mi smo prošle godine dobili od Vlade Republike Hrvatske, znači sve naše institucije, oko 550.000 eura. Ove godine smo kandidirali još puno više projekata i očekujemo još značajniju potporu, financijsku potporu, ali ono što je bitnije, to je značajna potpora svih institucija Vlade Republike Hrvatske, Središnjeg državnog ureda, regionalne agencije i tako dalje, lokalnih, odnosno županija i regionalne i lokalne samouprave u potpori koju mi očekujemo u, kao županija i kao Bosna i Hercegovina u pristupnim putu ka Europskoj uniji, znači koju mi očekujemo da će biti ovih dana, da će dobiti potporu, a kroz to će zahtijevati od nas značajne napore da ispunimo sve one uvjete koje Europska unija stavlja pred nas kao vladu i pred Bosni i Hercegovini kao državu. Još jedan put se zahvaljujem državnom tajniku na svim onim potporama koje su nekada bile i, kako bi rekao, znači iz nekih naših želja da uradimo neke stvari i preko reda, pa smo koristili neke svoje poznanstva i veze i zahvaljujem se svim onim što je učinio i što će učiniti u buduće da mi ostvarimo sve one ciljeve koje smo mi sebi zacrtali, normalno da nam svima skupa bude bolje i da živimo ovdje svoji na svome i dobro i da ostvarimo sve naše strateške ciljeve. Pa, naši strateški ciljevi su demokracija, razvoj gospodarstva, a posebno demografija i zadržavanje naših ljudi na našim područjima. U tom cilju još jedan put zahvaljujemo se Vlade Republike Hrvatske, Središnjem državnom uredu na svim onim potporama i očekivanjima koje mi dobijemo. Još jedan put hvala gospodinu Milasu. Drago mi je da sam danas u Širokom Brijegu, u Zapadno-Hercegovačkoj županiji, u županiji s kojoj sam vezan svojim korijenima, svojim roditeljima. I moram reći da razgovori koje smo vodili sa vladom, sa članicama i članovima, da zaista ulijevaju uvjerenje da suradnja koju smo do sada imali, da će u budućnosti biti unaprijeđena razumijevanje zbog svega onog, rekao bih, dobrog što nas čeka. Gospodin predsjednik je spomenuo, dakle, najavu predsjednice Europske komisije o skorom otvaranju pregovaračkog procesa pristupa Bosne i Hercegovine Europskoj uniji, a Hrvatska, koja je sada već 11 godina članica Europske unije, u svom pregovaračkom procesu, koji je bio daleko najteži od svih zemalja članica, doista je, rekao bih, ispunila kriterije kako je teško bilo zamisliti u zemlji. Tako da, u cijelom tom putu imate svoj narod s druge strane granice koji će vam biti na pomoći, koji će biti uz vas, imate starijeg brata, a mogućnosti koje nudi taj pregovarački proces i sutra da što prije članstvo Unije doista su neslučajni. To možete vidjeti danas u svemu onome što Hrvatska radi zadnjih godina
u infrastrukturnim, u svim projektima koji su, rekao bih, najviše upućeni na mlade, na djecu i na budućnost. Drago mi je da ste mjerama i aktivnostima koje ste poduzeli omogućili i potakli mlade obitelji da ostaju u ruralnim krajevima, u ruralnim predjelima, da otvarate dječje vrtiće, središnji državni ured. Vlada Republike Hrvatske bit će vam i dalje u tome vjeran partner u suradnji na realizaciji tih projekata. Doista je važno da ljudi osjećaju da nisu sami, nisu ni novci nekako presudni, nego jednostavno da čovjek dobije osjećaj da neko vodi brigu, da neko zna za njega, da neko ga primjećuje, on dobije bolji motiv da napravi više nego što inače može. Ja mogu samo zahvaliti svima Zapadne Hercegovine, županije, uopće Hrvatima u Bosni i Hercegovini, na želji, na volji, na entuzijazmu, na svemu što rade, da nema njih, ne bi bilo ni projekata, ne bi bilo ni suradnje, tako da ih potičem da i dalje budu istrajni u tome, da pišu, da otvaraju vrata, da se javljaju središnjem državnom uredu, a ja mislim da ste vi svi zajedno primijetili da u zadnjih 8 godina, kad je vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem, da je suradnja sa Hrvatima Bosne i Hercegovine, rekao bih, na razini suradnje koja je bila 90 u jednoj drugoj dimenziji, u jednom drugom okviru koji ide ka boljem životu, ka omogućavanju svim Hrvatima koji su se ovdje rodili, sve ono što je potrebno, prije svega djeci za dobar razvoj, mladima za dobro školovanje, za obrazovanje i da sutra svim onim što steknu različitim vještinama i pomogu sebi, svojim obiteljima, svom kraju cijele Bosne i Hercegovine. Na tom putu Središnji državni ured, Vlada Republike Hrvatske, bit će uz vas, kao rekao bih, gilijskog naroda, kao netko ko vas uvažava, prije svega na onoj ljudskoj razini, a onda i po onome što nam usta propisuje, tako da niste sami, kao što nimi nismo nikada bili sami, kao što smo zajedno gradili slogu, kako ćemo zajedno graditi prosperitet i dobro za hrvatski narod, a time i za cijelu Republiku Hrvatsku. Hvala. Znači, Bosna i Hercegovina je dobila preporuku. Što ona zapravo znači? Jučer smo u Mostaru na sastanku sa Kuvernićem kazali da donosi brojne benefite, koji su to, i kazali ste jučer da je tu veliku ulogu odigrala i Vlada Republike Hrvatske na čelu s Plenkovićem. Na koji način? Pa ja mislim da, počet ću od ovog zadnjeg, ja mislim da je način kroz svih ovih 8 godina bio svima bilo napravljeno. Dolaziti Andreja Plenkovića, uopće vlade, članova vlade, ministara, na koncu i naše malenkosti središnjeg državnog ureda, mislim da su bile toliko brojne i da je naj, rekao bih, kako to i premijer rekao, najveći doseg ovog mandatu vanjske politike vlade Hrvatske kao ova najava Ursule von der Leyen, dakle, otvaranje pregovaračkog procesa. Što on znači? On znači otvaranje stotinu mogućnosti koje se nose dobro da ljude koji žive u Bosni i Hercegovini. Nosi predpristupne fondove, nosi i različite suradnje, nosi potporu u sijaset različitih područja života. Samo treba pametno pravilo i na dobar način primijeniti. Zato je Hrvatska koja je to sve na najteži mogući način prošlo, ima puno iskustva, ima puno znanja, ima puno utakmica u nogama, a pripadnici smo jednog naroda i dok je vlade Andreja Plenkovića i svih ovih ministara koji, ja mislim da sada već 3, 4, 5 ministarstva otvorilo i natječaj što preko granične, što ministarstvo gospodarstva, što ministarstvo rada socijalne skrbi, dakle upućeno prema Hrvatima u Bosni i Hercegovini, da je to samo jedan nekakvi prijelazni jedan prijelaz prema ovome svemu što čeka kroz pristupne fondove, a danas sutra po Boga mislim da možete vidjeti po Republici Hrvatskoj na koji način i što se otvara zbog djece, zbog onih najmlađih od vrtića, škola, do svega drugog što nudi doista, rekao bih, uvjete za dobar razvoj, za dobro školovanje, za danas u Hrvatskoj skoro, a nema ni zaposlenosti. Vjerujte, na kogu želi, može naći posao. E, ja to želim da nas sutra vidim u Bosni i Hercegovini, a Europska unija to nudi. Ona ne oduzima ni suverenitet, ona ne traži ni počinjavanje bilo kakvoj, ne znam, paradržavi. Ona traži samo da se držimo zakona, reda i rada i vjerujte da nas nosi benefite koji mogu biti dobiti sve. Može li pitanje vezano za nedavnu objavu da ćete biti nositelj liste za 11. izbornu jedinicu?
na izborima za Hrvatski sabor, kao osoba koja se dugo uredu Središnjem državnom uredu za Hrvate izvan Bosne i Hercegovine, pretpostavljam da znate 100% prilike Hrvata u Bosni i Hercegovini, pa ako i dođe do izbora i ulaska u Hrvatski sabor, na čemu će biti prioritet rada? Ne samo na onim materijalnim uvjetima Hrvata i vašeg života, nego na onim diplomatsko-političkim mogućnostima. Da, točno. Premijer je u svojoj najavi predstavnika rada Hrvatskog sabora, koji se danas treba u nekakšnosti najavio i nositelje na izbornim jedinicama. Ja sam određen za nas 11. izborne jedinice i na kome sam ja po prvi čast i ponosan sam prije svega zbog toga što sam, kako smo u početku rekao, i vezan za ovaj dio svijeta. Na poseban način zbog toga što već godinama susrećem, pa rekao bih, kao što znam svakog od vas, tako znam jako puno ljudi u Bosni i Hercegovini i doista bit ću ono što trebam biti ukoliko dobijem mandat, ukoliko dobijem povjerenje, znači da ću služiti onako kako mi, kroz ulogu koja mi bude namijenjena prije svega, ali onako kako to treba biti, da to je uvažavanjem, slušanjem, fokusom na ljude, dakle ne i ovo što radimo, ne radimo zbog toga da se neko divi gimnaziji Dominika Mandića je prodatno narodno kazalište u Kazalištu. To smo bili moj fokus u ljudima na najprizredniji, najponizniji način sa uvažavanjem svakoga, dakle od onog najmanjeg u vrtiću do malo domu za stare i nemoćne i tako sam odgojen, tako ću se uvijek i živjeti da je dobro i malo rad. Ima li jedna konkretna, recimo, situacija koju bi voljeli artikulirati u Hrvatskom saboru, a vezano za Hrvate u Bosni i Hercegovini, za koje možda misli da iz nekog razloga nije do sad dovoljno artikulirano? Puno toga još treba artikulirati. Dakle, ja bih htio da, prije svega, kada govorimo o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, govorimo o pripadnicima istog naroda, govorimo o smislu narodi, na neke stvari koje su doista, rekao bih, krunski važan za narod, da govorim o Bosni i Hercegovini, da pokušam to nekad konsenzusom izdjeti kao hrvatski zastupnici u Hrvatskom saboru, da shvatimo konačno da ovdje živi hrvatski narod koji ima potrebe isto kao hrvatski narod u Republici Hrvatskoj, da shvatimo da smo neće već osuđeni u negativnom, pozitivnom smislu i prošlosti bili jedni na druge, da nam je sadašnja zajednička, a i budućnost koga mi jedni bez drugi neće nam biti. Tako da je, to će biti moje motto i malo ću se pokusiti.